Nije u redu tepati djeci na način da im dajete krive modele. Dakle, nije isto govoriti u manjenicama i nekako ti si moje pilence. Ali ako vi kažete, eto, ti ti moje pidente. Dakle, <laughs> da, djete da. vas ne razumije. Ili ti ti moje tunte. To sam čula jako puno puta baka, deda, čak i mama. Djete vas kopira u svemu što radite. Pa tako i u govoru i onome što vi njemu govorite. Ako iznova svaki dan sluša te riječi koje je nesličena riječi koje mi inače koristimo, djete će u jednom trenutku početi tako govoriti. I onda, jer misli da je to ispravo. Tako, misli da je to ispravo. Tako da smo mi govorni modeli uh -huh. i naravno da nećete pričati kao vi na radiju, jel ono, književno, Aha. ali... E, Zašto ja sa svojom djecom a to tako je razgovaram super, a to je po krasne. cijele hane? <laughs> to je super. Uz razne intonacije. E pa eto, to isto super, možda će djece već... Šalim se, naravno, ovaj. da, da ne. <laughs> Ali što se tepanja je, tiče, ja tepanja. moram reći da sam to stvarno i, i ja radila, ali mi je bilo ono neko, ovaj, više sam se vodila time koliko mu je mjeseci ili ne znam dokada ću to raditi, jer ne možeš toliko sustaviti. Preslatki su, preslatki ono, Kao to mi je ovaj, ok u početku, da, onda da. kako rastu izbjegavam. A ono, čim tate. vam dijete krene sa uh, spajanjem tih riječi u rečenice, trebalo bi malo izbjegavati bilo kakve vrste tog tepanja gdje vas može imitirati, uh -huh. ono, davati mu dobar govorni model. Da, da. Ali kad su oni mali, neće se ništa dogoditi loše ako dijete kažete umjesto malo maju. Da, da, da.